Can we request His Excellency Stjepan Mesic, former president, he was the second president of the Republic of Croatia, for his address. Can we request you, sir? Gospodine predsjedniče Kanorija, ekscelencije, uvaženi i poštovani sudionici i gosti, okupili smo se na jednoj zaista važnoj konferenciji i to u vremenu koja je i važna i odlučujuća za cijeli svijet. Kažem to izražavajući duboku zabrinutost najnovijim razvojem situacije u svijetu. Upravo ta zabrinutost, a uvjeren sam da je i vi dijelite, obvezuje da u onome što ću reći budem krajnje jasan, potpuno otvoren i konkretan. Zadnji sam bio predsjednik Jugoslavije i 10 godina predsjednik Hrvatske. Znam o čemu govorim. Dear Dr. Kanoria, Excellencies, dear distinguished guests and participants, we are here today at this very important gathering during the time that is both crucial and decisive for the whole world. I express my deepest concern with the new developments in the world. Owing to this concern, which I believe you all equally share, I am obliged to speak openly and very concretely. I was the former president of Yugoslavia and president of Croatia, so I know what I'm speaking about. U jednom dužem vremenskom periodu živjeli smo u uvjerenju, iluziji zapravo, da smo konačno postavili jasne temelje i jasan međunarodni koncept u kojemu će svi intelektualni i radni potencijali, što ih svijet ima na raspolaganju, biti usmjereni prema stvaranju onoga što obično nazivamo boljom budućnošću. Prema tome mislim prije svega na uspješan ekonomski razvoj koji bi doveo do toliko potrebnog smanjivanja razlika u stupnju ekonomske razvijenosti, kako unutar svake od zemalja u svijetu, tako i između razvijenog svijeta i zemalja u razvoju. For a long period of time, we have been living in belief, or rather an illusion, that we have finally built solid foundations and clear international framework where our spiritual, intellectual and working potentials that humanity has to offer will be directed towards the light of better future. We believed in good economic development, which would reduce inequality and gap between populations and countries. S puno smo optimizma također očekivali i daljnje širenje demokracije i demokratskih institucija širom svijeta, gledajući u tome osnovu za širenje ljudskih, vjerskih i manjinskih i ostalih prava zacrtanih u svim dokumentima prihvaćenima kroz desetljeća u Ujedinjenim narodima i ostalim međunarodnim i regionalnim političkim i ekonomskim institucijama i organizacijama. Dugo smo živjeli u blokovski podijeljenom svijetu i u atmosferi i ravnoteže straha. Međutim, iz današnje perspektive gledano, čini mi se da je taj i takav svijet sa svim svojim nedostacima i nemalim opasnostima ima ugrađene instrumente i kočnice koje su u kritičnim trenucima glavni akteri znali povući i zaustaviti opasno pogoršavanje. With heart full of optimism, we expected further spreading of democracy and democratic institutions all around the world. We saw it as a basis for spreading freedom, human rights, religious rights, rights for minorities and other rights, which were written down in all documents that have been passed in the UN and other international and regional political and economic organizations. For a long time, we have been living in a divided world in the atmosphere of balance of fear. However, looking from today's perspective, despite its shortcomings and dangers, that former order had built-in instruments and restraints. In critical situations, main actors knew how to pull the handle and stop escalations. Na rubu velikog rata ne jednom smo bili, u njemu nikada. Osim toga, u to vrijeme Ujedinjeni su narodi funkcionirali i, što je još važnije, bili priznati i prihvaćeni u toj ulozi kao element multilateralizma u kome su sve nacije imale mogućnosti izraziti svoje stavove i tako ipak utjecati i sa svoje strane na smanjenje tenzija. Krajem 80. godina blokovski svijet se srušio i otvorene su mogućnosti i šansa za izgradnju novog svijeta, zasnovanog na partnerstvu, demokratizaciji međunarodnih odnosa i razvijanju uspješne suradnje na korist svih država i naroda.
Šanse su bile otvorene, ali nisu iskorištene. Many times we stood on the edge of big war, but we never fell into one. Moreover, in those days, the UN was a functioning body. It was accepted and respected organization as a keeper of multilateralism in which all nations were given the possibility to voice their views and influence peaceful outcomes. At the end of the 80s, the bloc world fell apart and opened the doors to new possibilities and a chance to build a new world based on partnership, democracy, mutual respect, and peacefully mutual beneficial cooperation. The doors were open, but however, we were too afraid to walk in. Danas, nažalost, moramo konstatirati da svijet nije išao tim putem. Multilateralizam kao mehanizam reguliranja međunarodnih odnosa gotovo je nestao. Umjesto toga, snažniji je zamah doživio unilateralizam kao princip na kojem počiva današnji svijet. Razlike u stupnju ekonomskog razvoja između zemalja i u njima samima narasle su do zabrinjavajućih razmjera. One su danas takve da u svijetu u kojem živimo mala, zaista mala manjina od 1% svjetskog stanovništva raspolaže sa 50% bruto nacionalnog dohotka. S druge strane, svi ostali, dakle, njih 99% ljudi na ovom svijetu mora se zadovoljiti s onim preostatkom bruto nacionalnog dohotka. We never dared to walk in through the open door. Multilateralism as a means to manage international relations has almost vanished. Instead, we are looking at the rise of unilateralism, the selfish principle of modern world. Differences in the degree of economic development between the countries and within them have grown to worrying proportions. A tiny minority of 1% of the world's population holds 50% of all GDP. Everyone else, the 99% of people across the planet, have to live with the remaining half of GDP. Takvo je stanje proizvelo i dalje proizvodi neviđeno siromaštvo ogromnog broja ljudi koji žive ispod granice siromaštva. To je siromaštvo, ta besperspektivnost, možda najveća prijetnja miru i sigurnosti na globalnom nivou. Gotovo je nepotrebno i spominjati u kolikoj mjeri takvo stanje dovodi u pitanje poštovanje ekonomskih, moralnih, etičkih i vjerskih principa koji bi morali biti poštovani ukoliko ih vidimo kao temelje svijeta koji gradimo. Nema potrebe da se međusobno uvjeravamo kako bez poštivanja tih principa i njihovog ugrađivanja u političke i razvojne projekte i programe ne može biti izgrađivan i izgrađen uspješan svijet i svijet stabilnosti i trajnog mira. Such a state of affairs continues to produce unprecedented poverty of the vast number of people. This poverty and lack of prospects are perhaps among the biggest threats to peace and security at the global level. It goes without saying how much this all goes against basic moral and ethical principles that should be respected if we are to build our world. There is no need to repeat that without respect for human being and without respect for humanity, without incorporating those principles in political and developmental projects, we shall grow but bitter fruit. Having this in mind, I shall not exaggerate if I say that we live on a time bomb which can be triggered at any moment by social and economic misery. Kako sve to imamo u vidu, mislim da nije nimalo pretjerano reći tako kako današnji svijet živi na tempiranoj bombi, koju socijalna i ekonomska bijeda može aktivirati svakog trenutka. Javno se zagovara i propovjeda borba protiv diktatura i diktatora, koji, kaže se, treba eliminirati kako bi se otvorio proces demokratizacije i širenja demokracije u svim dijelovima svijeta. Kada međutim pogledamo na kojim se prostoru odvijaju takvi procesi izvoza demokracije, ne možemo, a da ne vidimo kako se oni odvijaju gotovo isključivo u regijama bogatim energentima i sirovinama. Today's world order publicly advocates and preaches the struggle against dictatorships and dictators, which they say should be eliminated in order to open the process of democratization and spreading democracy in all corners of the world.
However, when we look at geography of so-called exports of democracy, we cannot but notice that it takes place almost exclusively in resource-rich regions. Teško će me netko uvjeriti da je to puka slučajnost. No da vidimo kakvi su rezultati, makar za sada, što izvana pomognuti unutarnjih pobuna, što izravnih vojnih intervencija drugih zemalja umjesto širenja prostora demokracije na djelu je širenje prostora kaosa. Uz to svjedoci smo rađanja ekstremističkih monstruma koji nas vraćaju u najmračnije razdoblje ljudske egzistencije. I neizbježno je postaviti pitanje kako je došlo do konstituiranja tih nakaza i tko ih je odlučujuće pomagao da postanu strašna prijetnja miru i stabilnosti. Pred tim pitanjem je i od traženja odgovora na njega ne smiju bježati najodgovorniji svjetski faktori. It will be hard to convince me that this is a pure coincidence. For now, the fruits of assisted rebellion and direct military intervention in other countries are darkness, death, and chaos. Instead of expanding the space of democracy, they expand the space of fear. Along with this, we are witnessing the birth of extremist monsters that take us back to the darkest periods of human existence. How were those monsters created and who helped them become fearsome threat to peace and stability? Those who are most responsible must not hide from this question. Without answering these questions and without agreement on best mutual actions directed towards neutralization of these extremists, we cannot stop rivers of desperate refugees who risk their lives to run away from horrors of war. Bez toga, naime, kao i bez odgovora o konkretnim i zajedničkim potezima kojima bi ti monstrumi bili zaustavljeni i neutralizirani, nema ni govora o zaustavljanju rijeke očajnih izbjeglica koji bježe spašavajući goli život, ali i uz rizik da na bijegu taj život izgube. Treba jasno reći, to nisu nikakvi migranti, kako se to u Europi govori, to su naprosto izbjeglice koji bježe od zla i čuvaju svoj jedini vlastiti život. U vodama Sredozemlja tisuće se tako već more progutalo. Drugi je fenomen današnjeg stanja u svijetu, moram i to jasno reći, neka vrsta rađanja nove blokovske podjele, pri čemu je razdjelna crta što dijeli one koji idu linijom koalicije tobože za demokraciju i od onih što se navodno svrstavaju uz diktatore i diktature. Thousands have already lost their lives in the Mediterranean Sea fleeing away from the horrors of war. The world is also dividing very rapidly. The dividing line separates those who follow the so-called coalition for democracy and those who are supposed to be alleged dictators. This is a dangerous simplification that not only ignores the fact that those who stand by supposed dictators are actually defending the principle of non-interference and non-intervention in their countries, but also potentially leads to the new arms race. Svijet je jedan, da bi živio u miru i stabilnosti, da bi se razvijao, njime se ne može upravljati iz jednog centra. Upravo praksa nametanja donošenja odluka iz jednog centra, a za cijeli svijet, dovela je nas u današnju situaciju bremenitu najozbiljnijim opasnosti za mir i stabilnost. Jedini put koji vodi u punu stabilnost međunarodne situacije je povratak na dijalog, povratak na multilateralizam i povratak na izvorne etičke i duhovne principe do kojih su došli najveći svjetski umovi i koji su zapisani u najvažnijim političkim i pravnim dokumentima što ih je kodificirala međunarodna zajednica. Religije, razumije se, moraju se međusobno nadopunjavati, a ne suprotstavljati. We cannot walk down this road. We have to find inner strength and wisdom to ease tensions and the power of will to diminish threats. We need courage, prudence, and providence to abandon all bad practices that lead to further escalation. The world is one,
and it's precious, and we only have this world. But it cannot flourish if it's controlled only from one center. The practice of imposing will and decision from a single center pushed us to the edge of the cliff. The only way is to return to the dialogue, multilateralism, and genuine ethical and spiritual principles which were upheld and practiced by greatest minds of our times and carefully passed down onto us for international community. And of course, religion should play a pivotal role. Religion should unify and not divide. Moram na kraju naglasiti kako je vremena za čekanje nema. Rekonstrukcija današnje paradigme mora biti brzo početa. Moramo aktivirati sve intelektualne potencijale i uvjeriti odlučujuće međunarodne čimbenike da najhitnije sjednu za pregovarački stol kako bi brzo doveli do deeskalacije i mogućnosti stabiliziranja međunarodnih odnosa na čvrstim temeljima. I sve to mora odvijati se pod okriljem Ujedinjenih naroda, koje s margine svjetskih zbivanja na koju su nezasluženo i neopravdano gurnuti, valja vratiti u samo njihovo središte. Zahvaljujem što ste me saslušali. Time is precious. Reconstruction of world paradigm must begin now. We have to activate all our intellectual potentials and find the strength in inner selves to convince all decision makers and key actors around the world to sit down, ease tensions, and stabilize the situation. This process has to be championed by the UN, which was unjustly pushed aside. We also have to activate all religious mechanism and religious dialogue. Thank you for your attention. Hvala. Thank you so much.